nalazimo se u salonu medicinske opreme za kućnu uporabu Nuga Best. Mi nudimo medicinsku opremu iz Južne Koreje, znači opremu koja je već 6 godina za redom nagrađivana u kategoriji medicinske opreme u Kini i Koreji. I oprema koja zapravo spaja istočni i zapadni princip liječenja i pogleda na tijelo. To je medicinska oprema u koju su ugrađeni minerali, znači Turmanijeva keramika. To je spoj, u stvari kombinacije istočnog, tradicionalnog načina liječenja i suvremene medicinske tehnologije u proizvodnji medicinske opreme. Radimo tretmane cijelog tijela, a prvenstveno naši kreveti su orijentirani na masažu kralježnice i masažu leđa i stezanje kralježnice. Riječ je o cjelovitom pristupu zdravlju koji se temelji na traženju uzroka problema. Ovo je holistički pristup tijelu. Ova oprema se može koristiti i u službi zdravlja i u službi ljepote, s tim da potiče cirkulaciju, potiče imunitet, općenito oporavlja one resurse koje tijelo već prirodno po sebi ima. Tako da to je razlog zašto možemo djelovati na cijelo tijelo i na zdravlje i na ljepotu, zato što jednostavno nudi potporu tijelu, potporu prirodnim resursima tijela. Ljudi mogu doći na tretmane, znači tretirati si tijelo, poboljšati svoje zdravlje, a s druge strane prvenstveno, pošto je to oprema za kućnu uporabu i najbolji rezultati se postižu svakodnevnim redovitim korištenjem, svrha ovog salona je prodaja medicinske opreme. Znači, da bi se ljudi odlučili na kupnju opreme, oni mogu doći i isprobati i poslušati našu edukaciju da bi se upoznali sa načinom djelovanja opreme na tijelo. Imamo raznu opremu, ono najvažnije, najveće, to je naš krevet. I isto tako imamo još dodatno prostirke na kojima se može spavati tijekom cijele noći. Imamo opremu koja koristi niskofrekventnu struju, znači kao što se recimo u fizikalnoj terapiji koristi. I općenito, znači široki spektar opreme od koje sva mora na sebi imati zapatentirani materijal kompanije Nuga Best, koji se zapravo zove Turmanijeva keramika. Preporučuje se svima koji žele raditi na prevenciji, znači poboljšati svoje zdravlje, vitalnost, osloboditi se stresa, raditi na estetici tijela, ali i ljudima koji imaju zdravstvene probleme. Znači, to su problemi sa kralježnicom, pretežno nam dolaze ljudi koji imaju problem, znači hernija diska ili protruzije, takvi problemi. Znači, imamo jedan cjeloviti pristup, znači problemi sa zglobovima, sa cirkulacijom, sa umornim bolnim nogama. Uglavnom, mi imamo jedan cijeli spektar proizvoda koji se može ponuditi vezano za određene zdravstvene probleme. Znači, mi savjetujemo posjetitelje kad dođu što bi recimo njima mogli preporučiti. Nuga Best salon nalazi se u neposrednoj blizini hotela Bonavia, a ovdje možete isprobati različitu opremu kako bi osjetili blagodati ove inovativne tehnologije. U savite stručnjaka također možete odabrati pravi uređaj prilagođen vašim tegobama i željama.